Svake godine kad dolazi mjesec rujan, srce se steže od boli, jer izgubih kuma, jednog od heroja Uskoplja. Kume moj Čiča, tvoja je žrtva moje svjetlo, za sve tmurne dane koji prolaze, jer izgubih tebe ko mali, al ćeš zauvijek živjeti kroz mog prvorođenog sina. 90. godine dolaziš u Rakitje, u naše tigrove, i s njima prolaziš ratišta, skupljaš iskustvo za zaštitu svoje vojene obitelji. Kume moj Čiča, tvoja je žrtva moje svjetlo, za sve tmurne dane koji prolaze, jer izgubih tebe ko mali, al ćeš zauvijek živjeti kroz mog prvorođenog sina. Od trena kad si otišao braniti svoj dom i obitelj, u sukobu sa muslimanima, prekinut je tvoj mladi život, ali slavno tvoje ime zauvijek će ostati zapisano zlatnim slovima heroja Uskoplja.